409 žrtava sa ovih 409 žrtava sada je ukupno 6.000. Tragedija koju mnoge historije napamte da nakon drugog svjetskog rata. Vi ste po poznan koji put ovdje da odate ispred Krajišnje pa počasti svim šehidima. Moje dužnosti kao čovjeka prije svega i kao premijera Krajine Bosansko kantona, da dođemo ovdje, da svakog 11.7. budemo ovdje zajedno sa mnogim krajišnicima koji su ovdje, bilo da pješače, bilo da voze biciklo, bilo da su motorima došli ovdje, bilo da su došli na bilo koji način ovdje, iz dva razloga. Prvo je zato što mi smo krajišnici svjesni da je sudbina Srebrenice bila namijenjena i nama. I to bi isto agresori uradili da nije došlo do zaustavljanja rata u Bosni i Hercegovini. A nakon što svijet i Europa nisu reagovali na tragediju i stradanje Srebrenice i Srebrenčara, što je jedna velika mrlja i Ujedinjenim nacijama i Europskoj uniji, koja se nikada neće izbrisati. Razumijem da je ovdje najveća bol, da je ovdje najveća energija, ali ovdje je i najveći ponos Bosne i Hercegovine, najveći ponos bošnjačkog naroda. Ovdje su Bošnjaci jedinstveni, ako su igdje jedinstveni, ovdje su jedinstveni. Ono što želim reći jeste da je da doći u Srebrenicu i biti dijelom ovoga je dužnost svakog Bošnjaka i Bosanca i Hercegovca i svakog krajišnika, jer se ovo ne može opisati TV kamerom, ovo se ne može opisati pričom, ova veličina zločina ovdje se mora doživjeti.